Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban i predsjednik uprave Hrvatskih željeznica putničkog prijevoza Željko Ukić predstavili su danas dva projekta. Nabava vlakova besplatni prijevoz umirovljenicima starijih od 65 godina. Više pojedinosti pogledajte u nastavku. U Trogiru se otvorila nova ljekarna na adresi dr. Franje Tuđmana 34H. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban održao je primanje za interventne službe s područja županije. Župan Boban i predsjednik uprave Hrvatskih željeznica putničkog prijevoza Željko Ukić su predstavili projekt nabave vlakova za relaciju Split-Zagreb, te pilot projekt u potpunosti besplatnog prijevoza umirovljenika i starijih od 65 godina. Tiče prije svega naših umirovljenika, očekujemo za njih veliki projekt već za par dana, dakle od 1. siječnja. Umirovljenici, zahvaljujući odluci Vlade Republike Hrvatske i osobe starije od 65 godina, imat će besplatne vožnje vlako na području cijele Republike Hrvatske. Na radnom sastanku smo dogovorili da će Splitsko-dalmatinska županija sudjelovati u financiranju onih 2,65 eura svakom umirovljeniku potrebno za izradu određene iskaznice koja će biti na korist umirovljenicima s područja naše Splitsko-dalmatinske županije. Prijelazni rok je 15 dana, potrebna papirologija i dokumentacija za vađanje iskaznice. Će prijelazni period biti za sada 15 dana, gdje će moći već od 1. siječnja svi umirovljenici temeljem odreska, posljednjeg odreska mirovine ili rješenja o mirovini ili osobne iskaznice ukoliko je stariji od 65 godina voziti se vlakom do prelaznog perioda. Međuvremenu će na šalterima Hrvatske željeznice putnički prijevoz izvaditi iskaznice koja će vrijediti cijelu godinu. Osim 6 vlakova koji će znatno skratiti vrijeme putovanja, planiranom modernizacijom željezničke pruge Zagreb-Split skratit će se vrijeme putovanja na 4,5 sata, a uvesti će se i nove linije te krenuti s rekonstrukcijom pruge. Projekt će se financirati sredstvima iz europskih fondova i uzajmove. Nedavna odluka u Briselu da kako i Dalmacija, odnosno grad Split, ulazi na TNT listu koridora, samim tim osigurava i sredstva iz europskih fondova za modernizaciju i pruge, ali i nabavku novih vlakova. Kako u 26. bi bile planirane 4 čak polaska iz Splita i 4 iz Zagreba, vlakovima koje bi vozili negdje do nešto manje od 4,5 sata. Vlakovi će biti prilagođeni kako bi i osobe s invaliditetom mogle ga koristiti, a također se osvrnuo i na brojku osoba s invaliditetom koje koriste željeznicu. S druge strane, već evo 2 godine smo radili zajednički na jednom humanitarnoj aktivnosti gdje smo za sve osobe potrebite tuđe brige, a to su osobe s invaliditetom i tjelesnim oštećenjima. 10.000 umirovljenika, koliko će ih koristiti, to ovisi o njima. Međutim, evo, mi smo tu spremni svima sufinancirati izradu te iskaznice na godišnjoj razini. Ukić je istaknuo kako se isporuka vlakova očekuje 2026. i 2027. godini, te da će se nabaviti elektrodizelski motorni vlakovi. HŽ putnički prijevoz praktično već idući početku iduće godine kreće u javno savjetovanje, kreće u nabavu 6 novih vlakova. Kao što ste čuli na prezentaciji, sredstva će biti osigurana iz zajma Europske investicijske banke. Tu je predviđeno 6 vlakova, HŽ putnički prijevoz od zajma negdje oko 900 miliona eura, treba bi dobiti oko 185 miliona eura. Dio je za tehničko-logistički centar, znači za uređenje kapaciteta za održavanje, a preostali dio je ovaj za nabavu novih vlakova. Također, iznio je ekskluzivnu vijest za Split. U predjelu Kopilice gradi se jedinstvena punionica. U Kopilici se gradi jedna punionica koja će negdje do 9. mjeseca 2024. biti gotova i bit će gotov isto tako jedan baterijski vlak koji će doći na splitsko područje koji će obavljati isto tako tu određene vožnje. Modernizacija je za sada preko 20% izgrađena infrastrukturom. Uz dobre projekte povećati će se broj putnika i olakšati dolaske iz Splita u Zagreb i obrnuto.
Ljekarništvo je tradicija u Trogiru. Upravo je zato s velikim ponosom dočekano otvorenje nove ljekarne u Trogiru. Ovoga puta riječ je o znatno većoj površini, a tu je i dodatak laboratorija za individualiziranu terapiju. Trogir uistinu ima tradiciju ljekarništva. Sjetit ćemo se da je nazad 751 godinu Trogir bio prvi u Hrvatskoj koji je imao ljekarnu uz ljekarnu Male braće u gradu Dubrovniku, prvi u Hrvatskoj. A danas, zahvaljujući našim županijskim ljekarnima na čelu s ravnateljem Ante Mihanovićem, uz niz novih ljekarni na području naše županije, počevši od Imotskog, Solina, u City centru proširenja nedavno, sada ovdje u Trogiru, iz centra se izmjestila na zaista jedan predivan prostor, ali iznad svega što se tiče interijera fantastičan, ali ono što je građanima bitno, a to je da ima i parking prostor. I zato se nadam da će ovu ljekarnu koristiti i ne samo Trogiranke i Trogirani, nego da će ljekarnu koristiti i stanovnici susjednih gradova i općina, jer je jako prikladno za prići i pristupiti. Moramo ovdje uistinu pohvaliti osoblje ove ljekarne i dok je radila u centru grada, jer mimo usluga u samoj ljekarni, oni su vrlo često odlazili na kućne adrese i slabo pokretnim ili nepokretnim osobama odnosili lijekove. Ovo je jedna od većih ljekarni u Republici Hrvatskoj na preko 190 kvadrata, 100 kvadrata oficine, a ono što je naš koncept koji želimo razvijati i u našoj ljekarni, a nadam se da će i ostale ljekarne to preuzeti, je taj koncept dubinskog razvoja ljekarne. Kao što vidite, ovdje imate otvoreni laboratorij za individualiziranu terapiju, posebnu sobu za savjetovanje koja ima dovoljno prostora da se kvalitetno može savjetovati i razgovarati sa pacijentima i naravno širok asortiman razno raznih proizvoda i razno raznih usluga koje ćemo ovdje nuditi našim pacijentima. Želimo biti bliže našim pacijentima i zbog toga smo u ovako velikom prostoru otvorili ljekarnu kako bi nam pacijenti bili bliže, kako bi im bili dostupniji. Župan Blaženko Boban spomenuo je i nadogradnju laboratorija u Dugopolju. Evo što kaže ravnatelj Mihanović. Konstantno radimo nekakve nove projekte, pa jako je puno projekata koje pripremamo i koje smo završili. Kao što znate, završili smo ljekarnu u Solinu, napravili novu zgradu Doma zdravlja i ljekarne, pa smo proširili ljekarnu u City centru, pa smo sad otvorili ovu novu ljekarnu. A sad sljedeći projekti koji su pred nama je dakle nova zgrada ljekarne i doma zdravlja u Kaštel Gomilici. To je pred ishođenje građevinske dozvole i nadamo se da će to biti u prvom kvartalu sljedeće godine. A od većih projekata što bi mogao izdvojiti je dakle novi proizvodni pogon u Dugopolju. Postojeći pogon nam nije dostatan ni zbog proizvodnje ni zbog skladišnog prostora, te ćemo raditi još veću zgradu na otprilike 4.500 kvadrata bruto prostora da bi zadovoljili potrebe koje su nam potrebni za proizvodnju. Prostor nove ljekarne je moderan i suvremen, a po čemu se razlikuje i što ovaj prostor čini posebnim, otkrila je voditeljica Bakotin. Pa prvo svojom veličinom, znači ima 190 kvadrata, samo 100 kvadrata otpada na oficinu. Imamo laboratorij koji je opremljen sa homogenizatorom, miješalicama i nekim drugim stvarima koje drugi laboratoriji i ljekarne nemaju. Znači imamo laboratorij koji je otvorenog tipa, znači pacijent može gledati kako se izrađuje magistralni pripravak. Nova ljekarna u Trogiru otvorila je sva vrata i od danas prati sve trendove i potrebe pacijenata. Župan Blaženko Boban održao je tradicionalno primanje za interventne službe s područja Splitsko-dalmatinske županije. Istaknuo je koliko je bitna prevencija i pravovremeno reagiranje službi, te im se zahvalio rekavši. Danas smo imali uoči Božićnih blagdana priliku ih primiti ovdje, zahvaliti. Oni su imali isto tako priliku iznijeti kakva im je bila protekla godina, ali i ono gdje i određenih problema imaju u pojedinim segmentima svog djelovanja. Gotovo pa, reći ću, zahvaljujući ili nažalost COVID-u koji je bio na području cijele svijeta, ali i u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, ovaj tim ljudi je postao gotovo jedna obitelj. Čuli ste od njih, čim su ušli u zgradu, Wi-Fi im se spojio, dakle sastavni dio su ove obitelji i uz te prijateljske odnose i
i situaciju na terenu iznimno ozbiljno shvaćaju svaki problem koji se pojavi u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Točno je, u protekloj godini nije bilo da nekih ekstremnih situacija, osim ove dvije situacije u prometu, što smo rekli, i povećani broj u hitnoj pomoći zbog velikog broja turista. No, u pripravnosti uvijek moramo biti. Mi u Splitsko-dalmatinskoj županiji možemo biti iznimno zadovoljni prije svega njihovim radom, dakle ljudskim faktorom. Navode kako građani i veliki broj turista nisu osjetili ugroze na području županije. Također kako su znatna ulaganja i investicije kako bi tehnologija, tehnika i oprema bila u svrhu promptnog djelovanja službi. Bez materijalnih dobara i sredstava opremanjem pojedinih službi opet bi bilo velikih problema. Mi jesmo razinu vatrogastva digli na daleko najveću i najbolju u Republici Hrvatskoj. Nije samo Fajs bilo u pitanju, nego mi smo samo u protekloj godini imali, izradili vatrogasni dom u Dugom Ratu, vatrogasni dom u Muću, izradili vatrogasni dom u Sučurju, u Supetru. Dakle, zaista se jako puno radi, da ne govorim kroz vatrogasna vozila i sve ostale stvari. Nabavljena je i brodica. Što se tiče hitnih službi sa otoka Brača, znate da je uvijek bilo problema s koncesionarom, prebacivanjem i oni krpili smo kako smo znali, ali sada imamo svoje. Načelnik policijske uprave Marendić zadovoljanim stanjem sigurnosti, no ipak podsjetio kako kao društvo moramo dizati osviještenost prilikom vožnje, naročito ako pričamo o vožnji pod utjecajem alkohola, što je podvukao uvidom u statistiku. Mogu zaista reći da sam kao čelnik policijske uprave zadovoljan sa stanjem sigurnosti na području naše županije i znam koliko su policijski službenici uložili truda i rada da gdje god dođemo možemo istaknuti kako smo sigurna turistička destinacija, što se vidi iz rezultata u turističkom prometu. Međutim, kao i u svakom poslu, mi imamo nekakve i prioritete, a imamo i situacije koje nam ukazuju da rizici ipak postoje bez obzira na činjenicu da smo sigurna destinacija. Dakle, ove godine nekako nam je iskočio problem sigurnosti u cestovnom prometu i on se na terenu najtužnije vidi kroz statistike u poginulim osobama. Ove godine imamo do sada 35 osoba poginulih na cestama Splitsko-dalmatinske županije, što je u odnosu na 24 prošle godine jedan porast koji nas sve skupa zabrinjava. Do današnjeg dana negdje blizu 4400 vozačkih dozvola je u prometu oduzeto zbog korištenja, znači zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Samo u proteklom tjednu kada smo proteklom vikendu kada smo intenzivirali postupanje upravo da bismo i ceste pripremili za vrijeme, za blagdansko vrijeme, smo uz prometa isključili 92 vozača pod utjecajem alkohola. I zaista želim iskoristiti ovu situaciju i apelirati na građane. Darujemo sigurnost jedni drugim. Luetić je rekao kako je broj slučajeva radi obima turističke sezone tokom ljeta veći. Mi smo se vratili u običajenim aktivnostima Zavoda za hitnu medicinu za razliku od prethodnih pandemijskih godina, a to su bolesti srca i krvožilja, zatim bolesti dišnog sustava i ozljede, odnosno traume bilo kojeg uzroka. I primijetiti, naglasiti povećan broj intervencija zbog dolaska turista u Splitsko-dalmatinsku županiju u protekloj sezoni. Hvala svim interventnim službama na cjelogodišnjem radu i doprinosu. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!